Pozdrav svima, ako ste prvi puta ovdje, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ako ste već neko vrijeme ovdje, onda ste vjerujem primijetili da obrađujem teme poput društvenih mreža, email marketinga, digitalnih alata i online poslovanja. Danas napokon dolazimo do pojma koji sve to povezuje. O čem se radi? Digitalni ekosustav. Kao što sam i najavio, danas ćemo pričati o digitalnom ekosustavu, pojmu koji sve ovo povezuje. No prije toga idemo vidjeti što digitalni ekosustav nije. Dakle, digitalni ekosustav nije jedna aplikacija, nije jedna društvena mreža i nije jedan alat. To je u stvari više povezanih elemenata koji zajedno stvaraju vrijednost, kao što možete vidjeti i ovdje na slici. Vrijednost nastaje upravo kada ti elementi rade zajedno. Ovdje vidite sada kompanije za koje ste vjerujem svi čuli. Sve one imaju digitalne ekosustave. To su Google, Apple, Microsoft, Amazon, Spotify. Dakle, vrijednost nastaje kad svi ovi elementi rade zajedno. Iako svi vi znate za Google tražilicu, Google Search. No Google nije samo Search tražilica, to je i Google Drive, YouTube, Gmail, Maps, Gemini i tako dalje. Dakle, više povezanih elemenata zajedno stvaraju vrijednost. Kao što grad nije jedna kuća ili šuma jedno stablo, tako ni digitalni ekosustav nije jedna platforma. Vjerujem da će u budućnosti i privatni digitalni poduzetnici, i freelanceri, content kreatori, da će svi oni graditi digitalne ekosustave sve češće i da će to biti pojam koji ćete sve češće čuti. Ovo je moj primjer digitalnog ekosustava, dakle na puno jednoj manjoj razini od ovih prethodnih koje sam spominjao. Znači osobni digitalni ekosustav možete ga kreirati, ovo je primjer kako sam ga ja kreirao, no o tome ćemo više pričati u jednom od sljedećih videa. Ako ste pratili moj kanal, nadam se da vam je sada jasnije zašto sam govorio o društvenim mrežama, email marketingu, web stranicama, Google Analyticsu i digitalnim alatima. Na prvi pogled sve su to različite teme, ali zapravo nisu. Sve su to dijelovi jedne veće cjeline. I upravo zato vjerujem da ćemo izraz digitalni ekosustav u budućnosti sve češće slušati. Ne samo kada govorimo o Google ili Apple, nego kada govorimo o malim poduzetnicima, freelancerima i svima koji žele graditi nešto svoje na internetu. Ako vam se video svidio, pretplatite se na kanal jer ćemo u sljedećim videima korak po korak prolaziti kroz svaki dio digitalnog ekosustava. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.